Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku novog izdanja emisije iz naših središta u programu VTV televizije. Naša današnja gošća je gradonačelnica grada Čakovca, gospođa Ljerka Cividini. Lijep pozdrav i dobro nam došli. Hvala na pozivu, dobar dan vama i vašim gledateljima. Pa eto, gospođa Cividini, nekoliko dana nas dijeli od početka nove nastavne godine. Kakva je situacija u školama koje su pod ingerencijom grada Čakovca? Je li sve spremno za ponedjeljak? Pa evo, mi smo ovih dana obišli sve naše škole. Dakle, grad Čakovec je osnivač 5 osnovnih škola. To su prva, druga i treća osnovna u samom gradu Čakovcu. Osnovna škola Ivanovec i osnovna škola Kuršanec. Naravno, mi još imamo dvije škole. To je Centar za odgoj i obrazovanje i umjetnička škola Miroslav Magdalenić. Dakle, muzička škola. Radovi su uglavnom privedeni kraju i spremni su za prijem starih i novih učenika u ovoj školskoj godini. Morala se odmah na početku pitati kakva je situacija ove godine s prvašićima koji kreću u školu. Grad Čakovec se može pohvaliti brojem prvašića u ovoj školskoj godini. Dakle, mi imamo veći broj prvašića nego u prošloj školskoj godini. To je 294 naših malih školaraca ili jedan razred više nego je to bilo u prijašnjim godinama. Dakle, imamo 16 prvih razreda. To su jako dobre vijesti, s obzirom na ove negativne demografske trendove. To su jako dobre vijesti. Veselimo se svakom novom mališanu u gradu Čakovcu, jer i sami znamo da grad i naselja žive toliko koliko ima svojih mladih stanovnika. Evo, koje pogodnosti grad Čakovec ove godine pripremio za školarce, odnosno roditelje, da je malo olakša početak? Grad Čakovec već dugi niz godina u biti podupire obrazovanje i pomažemo na svim razinama, koliko od vrtića, toliko do samih studenata. Konkretno za učenike osnovnih škola, tu je pomoć pri nabavi radnih bilježnica. To su iznosi od 30, 45 i 60 eura, ovisno da li dijete ide u prvi, drugi, treći razred, četvrti ili u višim razredima osnovne škole. Udžbenici se dobivaju u školama već dugi niz godina, što provodi u biti Ministarstvo odgoja i obrazovanja. S obzirom na to da je vlada preuzela obvezu besplatne užine, tu je osigurana su dakle eur 33 centa za svakog đaka za užinu. Ono što je grad Čakovec odradio u prošloj i ovoj ljetnom periodu i pripreme za novu školsku godinu je totalno opremanje kuhinje za bogatije, nutricionistički bolje obroke za naše mališane, tako da su školske kuhinje spremne. Još uvijek se priprema dokumentacija za dogradnje blagovaona u pojedinim školama, jer nažalost naše škole nisu spremne za cjelodnevni boravak i za jednosmjensku nastavu. To je priča koja nas očekuje dogradnjem i opremanjem školskih objekata prema Nacionalnom programu otpornosti i oporavka za 2026. godinu. Od dodatnih sadržaja, naravno, tu nastavljamo sa udžbenicima engleskog i literaturom na engleskom jeziku, koja je dostupna svim đacima u našim osnovnim školama u suradnji sa Kletom. I to su oksfordski sadržaji koji omogućuju čitanje i sadržaje na engleskom jeziku. Naravno, tu su i razno razne STEM radionice koje se otvaraju u pojedinim školama, produženi boravak koji sufinancira grad Čakovec. Nažalost, nemamo dovoljno prostora da bi omogućili produženi boravak svim zainteresiranim roditeljima za smještaj djece, tako da smo ograničeni na učenike prvog i drugog razreda, ali vjerujemo da djeca već od 10-11 godina nauče se brinuti sama o sebi i pripremati zadaću, tako da roditelje ne dočeka onaj bum kada dolaze s posla, i tako da imamo produženi boravak uglavnom za mališane i školarce prvih i drugih razreda. Rekla ste, škole su obnovljene. Što se sve radilo tijekom ljetnih mjeseci? Pa kao i svaki godina, to je naravno podovi koji zahtijevaju pripremu učiona za boravak djece. Zamijenjena je stolarija u pojedinim školama. Pripremljene su nove pametne ploče. Osigurana su dodatna računala. U prvoj osnovnoj školi, dakle, dovršeni su radovi koji su bili potrebni u dvorani i vanjski sadržaj na
prostorima produženog boravka. Dio škola je opremilo i svoje nekakve sadržaje kroz Erasmuse i dodatna sredstva koja su osigurali po tim projektima. U Ivanovcu se još slijedi priprema za radove na nadstrešnici. Neki radovi, nažalost, nisu dovršeni zbog samog dugotrajnog procesa javne nabave, ali i oni će biti dovršeni u vrlo kratkom roku. A što će biti s pomoćnicima u nastavi? Znamo da evo svake godine putem projekata se oni zapošljavaju. Tako je. Pomoćnici koji su raspisani kroz udruge, oni su završeni i tu je osiguran i određeni broj pomoćnika u nastavi. Ostali pomoćnici prijavljeni su na projekt za koji smo dobili rezultate evo početkom ovog tjedna i osigurani je traženi broj. Ona dobra vijest za pomoćnike u nastavi je da je povećana svota i iznos koji će dobivati pomoćnici u nastavi, a s obzirom na traženi povećani broj pomoćnika, dakle mi smo došli na brojku od 82 pomoćnika, razliku u pomoćnicima će osigurati grad Čakovec. Imali smo sastanak sa ravnateljima naših osnovnih škola gdje smo dogovorili nekakvu realnu brojku pomoćnika koju možemo financijski pokriti, tako da evo u suradnji sa ravnateljima oni će biti osigurani svoj djeci koja imaju za to adekvatna rješenja. Nažalost, kod nekih razreda nećemo moći osigurati pomoćnike po svakom djetetu, tako da će onda jedan pomoćnik biti raspoređen na dvoje djece ukoliko su ona u istom razredu. Rekli ste evo da su plaće povećane za pomoćnike. Prošle godine zapravo tu ste uskočili grad Čakovec i Međimurska županija koje su osigurali evo dodatne potpore za pomoćnike. Tako je. Grad Čakovec i Međimurska županija su u biti osnivači osnovnih škola, tako da je suradnja s Međimurskom županijom i dogovor za pomoćnike bilo osigurano dodatnih 500 kuna po pomoćniku. Vjerujem da će ta mjera ići i dalje. Ona je osigurana za školsku godinu, a sve ovisi dalje o razgovorima i broju koji će se otvoriti kroz traženje pomoćnika. Sad jedan projekt o kojem mislim da u svakoj emisiji govorimo, ali dobre vijesti su da je raspisana javna nabava za izgradnju regionalnog edukacijsko-rehabilitacijskog centra u Čakovcu. Da, nije samo da je raspisana. Uglavnom, javni natječaj privodi se kraju, otvorene su ponude, pristiglo je više ponuda. U ovom trenutku povjerenstvo razmatra sve pristigle ponude. Nakon ocjene i zapisnika povjerenstva slijedi, vjerujem, odluka o odabiru najpovoljnijeg ponuđača i nakon čega bi trebalo biti potpisivanje ugovora. Ukoliko će ići sve svojim tijekom kao što je išlo i do sada, to bi se moglo realizirati već krajem rujna, dakle početkom, sredinom listopada bi mogli započeti radovi na toliko dugo očekivanom regionalnom centru za odgoj i obrazovanje. Sljedeće pitanje je naravno četvrta osnovna škola. Za četvrtu osnovnu školu grad Čakovec odradio je sve predradnje koje su bile potrebne. Mi smo uputili zahtjev prema Ministarstvu odgoja i obrazovanja. Mi smo prošli tjedan imali sastanak u ministarstvu. Temeljem upita, brojki i preraspodjele djece po pojedinim školama, rasterećenja prve osnovne škole, treće osnovne škole, ali i novog stambenog kvarta koji se otvara u gradu Čakovcu i u koji bi trebala gravitirati djeca u četvrtu osnovnu školu. Naravno, tu su i naši mjesni odbori Mihovljan, Žiškovec, Slemenice, dakle sve, cijeli onaj Mačkovec koji kreće prema tom dijelu. Očekuje se pozitivna suglasnost ministarstva za formiranje nove četvrte osnovne škole. Možemo reći da unatrag 24 godine nije osnovana nova škola na području grada Čakovca, a da evo i brojke koje smo na početku spomenuli, govore o tome da broj djece u gradu Čakovcu raste i da je četvrta osnovna škola neophodna. Nakon odluke ministarstva o mogućem otvaranju nove osnovne škole u gradu Čakovcu, kreće raspisivanje arhitektonskog natječaja s obzirom da je on definiran po generalnom urbanističkom planu. Dakle, to je otvoreni javni natječaj na koji se javljaju zainteresirani arhitekti i bira se najpovoljniji arhitektonski natječaj. Naravno, dogovoreno je sa Ministarstvom odgoja i obrazovanja da se projektni zadatak prije s njima
razmotri, koliko bi bilo nekakvih primjedba od strane ministarstva da se isto uvrsti u projektni zadatak i da ta škola stvarno bude nekakav primjer, budućnost škola na području čitave Međimurske županije. Kako će se financirati ta škola? Evo, spomenuli ste da će ova dogradnja se financirati iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Kakav je plan za četvrtu osnovnu školu? Plan za četvrtu osnovnu školu je da se prvenstveno arhitektonski natječaj financira iz proračuna grada Čakovca, nakon čega se sam natječaj i dokumentacija prijavljuje na Nacionalni program otpornosti i oporavka i vjerujem da ćemo uspjeti isfinancirati veći dio škole iz europskih sredstava, kao što je i raspisano u samom natječaju. Kako su nekakve planove kad bi mogla ona zaživjeti? Pa sve u biti ovisi o samoj dokumentaciji. Ukoliko se pozitivno očitovanje dobije od strane ministarstva, mi ćemo naravno u prvim izmjenama i dopunama proračuna za 2023. godinu uvrstiti sredstva ili najkasnije u plan za 2024. godinu. Takva dokumentacija može biti završena kroz godinu dana, što smo vidjeli i na samom projektu Trga Republike, koji je bio još teži natječaj jer se radi o urbanističko arhitektonskom natječaju, tako da bi gradnja škole mogla započeti 2025. godine. Dakle, za školsku godinu 26/27 za koju se planira za čitavu Hrvatsku, što i najavljuje resorno ministarstvo o cjelodnevnim školama, četvrta osnovna škola bi mogla otvoriti svoja vrata. Kakve su procjene nekakve, kolika bi bila vrijednost investicije? Pa škole su vam jako velike vrijednosti. Evo, sam Centar za odgoj i obrazovanje je teški, možemo reći teški, 16,5 miliona eura. Vjerujem da četvrta osnovna škola neće doći do tih brojki zbog toga jer regionalni centar za odgoj i obrazovanje ipak ima specifične učione i dvorane za djecu s posebnim potrebama. Tako da vjerujem da se ta brojka vjerojatno će kretati oko 10 miliona, ali pričekat ćemo arhitektonski natječaj i vidjeti troškovnike iz same dokumentacije koja će govoriti o tome kako škola izgleda. Mislim da bi bilo dobro spomenuti da grad Čakovec samo na svom području ima 2439 učenika bez umjetničke škole koja još broji 300 učenika. Ako pobrojite djecu po ostalim gradovima ili po čitavim županijama, mislim da je to jako visoka brojka i da stvarno grad Čakovec treba jednu novu školu. Rekla ste 300 učenika umjetničkoj škole. Kakvi su tu planovi što se tiče obnove i dogradnje same škole? Mi smo napravili idejno rješenje. Ono je u ovoj fazi zastalo zbog primjedbe i žalbe prvih susjeda koji se ne slažu sa idejnim rješenjem same umjetničke škole. U ovom trenutku, evo, mogu otvoreno reći da čekamo rezultate prijavljenog regionalnog teniskog centra koji bi trebao iseliti u sportski park kod samih bazena. Izgradnjom takvog regionalnog teniskog centra u biti se otvara jedno jako lijepo područje u samom gradu Čakovcu gdje su sad teniski tereni Punčec, koji bi zadržali jedan teniski teren čisto kao povijesno obilježje samog tenisa i povijesti u gradu Čakovcu, što stvarno zaslužuju naši tenisači i ljudi s entuzijazmom koji vole i rade taj tenis i sport koji je poznat u gradu Čakovcu. A na tom dijelu bi mogla saživjeti nova umjetnička škola ukoliko ne nađemo zajedničko rješenje sa susjedima koji su uložili žalbu na ovo idejno. Kad ste još spomenuli sportske teme, samo da malo skrenemo, Ivanovac je dobio, odnosno djeca iz Ivanovca dobila su novo košarkaško igralište. Tako je. Želja mjesnog odbora Ivanovac bila je obnova košarkaških terena u samom sportskom parku. To je sportski park u kojem smo postavili i novu zaštitnu ogradu za nogometno igralište. Zajedno sa Međimurskom županijom obnovili smo košarkaško igralište. Košarka u Ivanovcu stvarno je dugi niz godina prisutna. Osnovna škola Ivanovac također ima spremnu dvoranu za košarkaške utakmice i
sportska natjecanja, tako da su ovi vanjski tereni samo jedan doprinos ovom sportu. Mislim da svi gradovi, pa tako i grad Čakovec, ima želju da se što više mladih i što više djece bavi sportom i da je ovo samo jedna prilika da tu djecu izvučemo van, da se malo druže, da se bave nekakvim aktivnostima van televizije, telefona, tableta i takvih internetskih sadržaja koji su, nažalost, preokupili te naše mlade. I koliko se djeca zapravo u Čakovcu vole baviti sportom, pokazali su i ovogodišnji sportski kampovi. Ovi tijekom ljeta svaki tjedan sport jedan, jako veliki interes je bio ove godine. Tako to je. Tijekom čitavog ljeta. Mi smo evo ovaj tjedan obišli sportske kampove. Ono je pri samom kraju, s obzirom na početak školske godine. Ovaj tjedan to su boksači, džudaši, popodne su košarkaši, mala nogometna škola, tako da okupili su više djece nego ikad. Svi sportovi bili su zastupljeni u nekakvom većem broju, čak su nam bile i premale dvorane i broj sportova je povećan. Djeca su pokazala interes od skvoša do, evo, stvarno, ne znam, rolanja. Naravno da su bazeni bili najinteresantniji, da su plivači ti, ali mogu reći da je i dvorana za džudo bila prepuna naših mališana. Vjerujem da će mnogi od njih nakon ovih kampova odabrati sport koji su nekako im je možda bio najdraži, najsimpatičniji ili njima najskloniji i da se na taj način naravno popune naše sportske udruge. Imate dobre vijesti za one najmlađe. Naime, potpisali ste ugovor o rekonstrukciji dječjeg vrtića Cipelica. Da. Evo, gradovi su počeli ovih dana. Potpisan je ugovor sa izvođačem radova, to je tvrtka Intermegrad. Vrijednost radova je 800.000 eura. To je projekat koji je također prijavljen na Nacionalni program oporavka i otpornosti. Potpisani su radovi za dječji vrtić Cipelicu. Tu dograđujemo dvije nove potpuno jasličke skupine. Dakle, radi se o 40-ak mališana koji ulaze u nove prostore u idućoj školskoj godini, jer je projekat potpisan na 12 mjeseci, ali vjerujemo da će izvođač radova biti toliko korektan i da će te jasličke skupine otvoriti vrata za iduću pedagošku godinu. Osim Cipelice, tu se priprema natječajna dokumentacija za dogradnju vrtića u Cvrčak. On se ne širi, nego diže na kat jer nemamo prostora, ali također radi se o dvije nove skupine i projektiramo novi vrtić na jugu. U ovom trenutku slijedi potpisivanje ugovora za izradu projektne dokumentacije, nakon čega bi slijedili i započeli radovi. Dakle, to su tri projekta koje smo prijavili na NPO vezano uz predškolce. Mogu reći da smo mi u prošloj pedagoškoj godini dogovorili jedinstvenu ekonomsku cijenu sa privatnim vrtićima. Ona u ovom trenutku vrijedi i dalje. Na iduće gradsko vijeće se priprema odluka za potpisivanje sporazuma sa privatnim vrtićima. Mi, nažalost, u ovoj školskoj godini još uvijek imamo liste čekanja za jasličarce. Nema liste čekanja za djecu vrtićke dobi. Mislim da je to jako dobro. A otvaranjem ovih novih skupina više neće biti liste čekanja, osim ako se ne desi nekakvi baby boom, makar tu se onda više okrećemo opet prema privatnim vrtićima. Ono o čemu sad moramo razmišljati, to je opremanje svih naših javnih vrtića, ali i nekakve sugestije prema privatnim vrtićima o stručnim službama. To su prvenstveno logopedi koji nedostaju i u našim vrtićima. To su rehabilitatori, edukacijski rehabilitatori koji su potrebni za djecu s teškoćama, a ipak pohađaju naše ili privatne vrtiće. Pripremili ste naravno pogodnosti za studente. Evo, u listopadu će biti raspisan natječaj za dodjelu novčanih nagrada. To je zapravo samo jedna od potpora koju pružate studentima. Tako je. To su evo stipendije. Mi smo imali 244 ovih studenata koji su primali stipendiju. Naravno, neki su uspješno završili svoje fakultete. Evo, čestitke im na tome. Vjerujem da će i naći zaposlenje u svom završenom
studiju. Dakle, u listopadu kreće novi krug raspisa javnog poziva i ta brojka će se ove godine kretati oko 300 studenata. Naše stipendije ovise o tome da li djeca završavaju studij u Čakovcu, Varaždinu ili pohađaju studij u Čakovcu, Varaždinu ili Zagrebu ili Rijeci, Zadru, bilo kojim drugim gradovima unutar Republike Hrvatske ili van nje. I mislim da je to dobar poticaj za same studente s obzirom da prosjek ocjena ovisi o tome da li će stipendiju vraćati ili ne. Tako da im je to još jedan od motiva da skupe, da prionu više knjizi i skupe bolje ocjene. Interes je, pretpostavljam, velik svake godine. Interes je veliki, tako imamo povjerenstvo koje provjerava same prijave, ali do sad su stvarno, od kad sam ja na mandatu, svi studenti koji su dali pravovaljane prijave i dobili stipendije. To je, kao što sam rekla, samo jedan od modela kojim grad Čakovec podupire studente. Zanimljive su ove zajedničke stipendije s trgovačkim društvima i visokoškolskim ustanovama. Tako je, pokušavamo u suradnji sa našim trgovačkim društvima i dogovoriti mogućnost dodatnog stipendiranja s njihove strane, ali ono što je još važnije, to je da se ti naši mladi vraćaju u grad Čakovec, svoje znanje dalje daju na uslugu naravno nama i svim Čakovčancima koji su u biti i njih stipendirali iz proračuna. Evo, kad govorimo o mladima, odnosno gradu za mlade, 10.000 eura osigurano je za 9 projekata koje su odabrali mladi. Jako zanimljivo, da, način potpore. Da, krenuli smo u 2022. godini kada je bilo osigurano 50.000 kuna. Evo i taj dio smo digli na 10.000 eura. Vjerujem da će se on povećati u 2024. godini. Da, pokušavamo mlade animirati na način da malo participiraju u budžetiranju u proračuna, da vide što to znači, ali naravno i da potičemo njihovo javljanje u samim natječajima. Do ove godine to je bilo uglavnom volontiranje i sudjelovanje u različitim sportskim kampovima i sadržajima ili humanitarnim akcijama. Ove godine prijavile su se i srednja škola Slavenski, tu je bila gospodarska škola, ali i druge udruge u kojima sudjeluju mladi, kao što je Humana Nova ili obiteljski centar, i svi njihovi projekti su ušli u razmatranje. Mladi su sami odlučili o tome tko će biti najbolji i tko će dobiti najviše sredstava, ali mogu reći da su svi projekti stvarno bili dobro napravljeni, da svi oni nose nekakvi doprinos samom razvoju grada i sudjelovanju mladi u tom gradu našem, i u biti ta sredstva od 10.000 eura u biti su simbolična ili kao poticajna za njihovo sudjelovanje u svim projektima. A njima sigurno dobro dođe. Svakako, njima sve to dobro dođe. Znamo i mi da studentima i đacima svaki i najmanji prihod je dobro došao, tako da su i oni pozitivno odreagirali na svoje izazove. Evo, od ostalih tema koje nisu vezane toliko u školstvo, obrazovanje i mladi, moramo spomenuti da u Savskoj Vesi proslavljen dan mjesta uz otvorenje novog društvenog i vatrogasnog doma. Velika fešta. Da, velika fešta. Naravno, to je bilo na sam dan mjesnog odbora Savska Ves, ali i 100. obljetnica postojanja dobrovoljnog vatrogasnog društva Savska Ves, pa su, evo ja mogu reći, stvarno dobili najljepši poklon za svoje mještane. To je dom koji je bio prijavljen na mjeru 741, pa je i svojim dolaskom ministrica poljoprivrede uveličala svečano otvorenje. Sredstva su dobivena dijelom iz, dakle, mjere poticajne Ministarstva poljoprivrede. Drugi dio je pokrio se iz proračuna grada Čakovca. Investicija je vrijedna 850.000 eura. Evo, radovi su završeni nešto prije samog kroka. Možemo reći da smo gađali rođendan Savske Vesi. To je dom koji je pružio prostore i za vatrogasce i za mjesni odbor, ali i za sve udruge koje rade na području mjesnog odbora. Tako da je u biti to nekakva poticajna strana za same mještane, a vjerujem da će ih oni jako dobro znati iskoristiti. Još da spomenemo da se i nastavlja uređenje pročelja u središtu grada. Uskoro će Novo Ruho dobiti Pučko otvoreno učilište. Pučko otvoreno učilište prijavilo je na Ministarstvo kulture svoj, mogu reći, istočni dio pročelja, ali priprema se i dokumentacija za prijavu unutarnjeg uređenja i za
pristup osobama s invaliditetom, ali naravno i dizalice topline kako bi se uštedilo na energiji. Ovaj dio, da, bit će završen. To je samo jedna od zanimljivih zgrada u samom skoro centru grada Čakovca. Ono što pokušavamo i dogovaramo još uvijek, to je početak uređenja samih pročelja u centru. Ovih dana kreće i Kralja Tomislava 3. Čakovčanci će znati, to je u biti prva zgrada na samom ulazu u centar grada. Razgovarali smo sa konzervatoricom koja je važna u ovom dijelu uređenja samih pročelja, ali uz te nekakve objekte koji se moraju riješiti u suglasnost konzervatora, mi naravno prvo moramo voditi računa o samim krovištima i rješenju oborinske odvodnje, s obzirom da ista najviše uništava pročelja. Evo, mogu reći da su se i neki vlasnici zgrada u samom užem centru grada odazvali pozivu i da će i oni krenuti u uređenje pročelja, i vjerujem da će grad Čakovec onda u toj svojoj staroj jezgri stvarno zasjati punim sjajem. To su zapravo vrlo zahtjevni projekti. Tako je. Znači, to nije projekat gdje vi možete obnoviti pročelje onako kako vi želite. Mm-hmm. Morate strogo ispoštovati proceduru i zakonsku regulativu. Morate staviti za zajednički stol sve vlasnike i suvlasnike, kojih nije malo. Svi oni naravno nemaju sredstva da se taj dio sufinancira ili financira, tako da se tu nalaze različiti modeli na koji način bi grad ili županija uopće mogao sufinancirati takav dio. Jedan dio pokriva se iz spomeničke rente, ali to nažalost nije dostatno, tako da evo, postoji tu niz i zakonskih regula, ali i suvlasničkih odnosa koje moramo uskladiti. Evo, nećemo sad nabrajati sve radove, ali samo da spomenemo da je ljeto bilo izuzetno radno na području ovog grada. To bi stvarno dugo trajalo. Evo, možda kratki osvrt. Pa evo, dosta smo se okrenuli prema uređenju prometnica, tako da se radilo na obnovi prometne infrastrukture i rekonstrukcije cesta po svim mjesnim odborima, ali i u samom gradu Čakovcu. Dio radova naravno tek se i nastavlja ovih dana, jer nema ni toliko izvođača koliko je raspisanih natječaja, pa su ugovori raspoređeni po čitavoj godini. Naravno, od ovih spomenutih obnova škola koje smo se dotakli na samom početku, tu su išla i uređenja domova koji su zahtijevali svoje obnove, sportskih terena. Evo, pred neki dan dobili smo odluku i o dodjeli sredstava za prijavljeni projekt uređenja Macanovog doma. Mogu reći da je to stvarno jedna zgrada koja je od povijesti grada Čakovca tamo, i svi Čakovčanci koji su se bavili sportom su boravili ili na vanjskim terenima ili nutra u Macanovom domu, tako da slijedi odluka o potpisivanju ugovora i početku radova sanacije. Zajedno sa zajednicom sportskih udruga vodi se kraju uređenje balona. Imamo, znači, mnogo sportskih terena koji se rješavaju i po pojedinim mjesnim odborima. Tu su naravno i različiti radovi kroz u suradnji sa našom župom Svetog Nikole na sakralnim objektima. Vrtići se obnavljaju. Jako radno ljeto. Jako radno ljeto. Na kraju ću vas zamoliti za kratki osvrt na 59. Porciunkulovo. Izvrsne su brojke. Da, izvrsne su brojke. Znači, bilo je mnogo upita otkud nama 250.000 posjetitelja, ali ako razmotrite prema broju prodanih parkirnih karata, kojih je bilo više od 50.000, ako gledamo samo da se vanjski koncerti koji su održani na stadionu broje više od 10.000 posjetitelja, ako je bilo 166 izlagača, što je za 20 više nego prethodne godine, ako računamo da je bio čak jedan kišni dan koji je naravno donio i manje brojke nego bi bile da je bilo svih tih dana, da je grad živio svih tih 6 dana, da su posjetitelji bili stvarno pozitivno okrenuti prema događanjima. Smatram da je dobro odrađeno 59. Porciunkulovo, da stvarno moramo zahvaliti svim stručnim službama i onima koji su bili uključeni na bilo koji način, od onih
ljudi koji su brinuli da svako jutro grad zablista, bez obzira koliko dugo u noći je trajala fešta, mislim da su djelatnici Čakoma, komunalni redari, sve komunalne službe, policijski službenici kojih je ovih dana bilo puno više u samom centru grada radi sigurnosti, da nismo imali ni jedan veći incident u tih 6 dana, da su bilo otvorena 10 pozornica u gradu Čakovcu u koji su stvarno sadržaje pružali od onima od 7 do 107 godina i da su svi sa dobrom voljom, sa pozitivom mogli dobiti sadržaj onaj koji su željeli. Mislim da je 59. Pocijunkolovo stvarno odrađeno u nekakvom dobrom obliku i da nije bilo gotovo nikakvih grešaka. I sad već mogu početi pripreme za jubilarno 60. Pa, inače još ne raspravljamo o jubilarnom 60. Više smo okrenuti integriranom teritorijalnom ustroju gdje je Ministarstvo regionalnog razvoja najavilo natječaje za kraj rujna ili početak listopada. Evo, mi u biti finiširamo projekt za Trg Republike. Ishođena je građevinska dozvola za uređenje centralnog dijela sportsko-rekreacionog centra. Općina Nedelišće i općina Strahoninec su također gotove sa svojim projektima. Šenkovec je pri kraju i mi spremno čekamo raspis natječaja Ministarstva regionalnog razvoja s obzirom da smo odlukom dobili raspoređenih 18 milijuna eura, što mislim da je najviše do sad dobivenih sredstava i stvarno moramo biti spremni u strategiji razvoja urbanog područja grada Čakovca. Nakon radnog ljeta još više zaposleno jesen. Tako je. Evo, za kraj ću vas zamoliti, vratimo se malo na naše školarce i na ponedjeljak, nova nastavna godina. Što biste vi poručili školarcima? Školarcima poručujem da spremno krenu u novu školsku godinu, da se vesele susretu sa svojim prijateljima, ali naravno učiteljima i profesorima, da koliko god im to sad izgleda strašno, ali ipak je školsko doba najljepše doba, to će vidjeti kroz godine i da sve ono što im nude škole, da su im svi razrednici i profesori tamo samo i zbog njih, zbog njihovog znanja, da je znanje ono što im uvijek ostaje i da im to stvarno nitko ne može oduzeti, da prionu knjigama vesele se svakom novom znanju, svakom novom pročitanom sadržaju, ali da naravno i svoje slobodno vrijeme iskoriste za svoje prijatelje, za druženje, za sport. Evo, za ovu lijepu poruku završit ćemo našu emisiju. Hvala vam lijepa na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vama i srdečan pozdrav gledateljima. Hvala vama, dragi gledatelji, na pozornosti i do sljedećeg susreta. Lijepi pozdrav.